Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Dok u Međimurju danima zbrajaju štete od poplava i strepe od još većih, na našem bližem slivnom području Drave i Dunava dolazak vodenog vala očekuje se u narednih 4 do 5 dana, a iz Hrvatskih voda poručuju kako za sad nema razloga za veću zabrinutost. Drava kod Osijeka danas je bila oko plus 180 cm, što je ispod razine proglašenja pripremnog stanja koje je međutim već proglašeno za područje Baranje. Procjenjuje se kako će od nedjelje zasigurno za Baranju, a možda i za Osijek, biti proglašeno stanje redovnih mjera obrane od poplava, te kako bi očekivana razina Dunava od oko plus 600 cm mogla poplaviti izletničko naselje Zeleni otok. Kulminacija vodnog vala očekuje se u srijedu. Obilježavajući Međunarodni dan borbe protiv ovisnosti, 26. lipnja, Osječka udruga za borbu protiv ovisnosti Neovisnost, u suradnji sa Županijskim centrom za prevenciju i liječenje bolesti ovisnosti, organizirala je u Osijeku svoju već tradicionalnu promotivnu edukativnu akciju. Na Osječkom trgu Slobode danas od 9 do 15 sati korisnici i djelatnici savjetovališta udruge Neovisnost na svom su infopultu prolaznicima dijelili promotivne materijale te izlagali od drveta izrađene suvenire i predmete koje su u sklopu radno-kreativnog programa korisnici ručno izradili u svojoj terapijskoj zajednici u Vrbici. Deveto Osječko ljeto kulture počinje 29. lipnja i trajaće do 22. srpnja. Pripremljen je bogat i sadržajan program, točnije 38 programa, dramskih, dječjih, glazbenih, likovnih i filmskih. Programi ljeta održavat će se uglavnom u prostorima barokne tvrđe. Svakako je važno napomenuti kako je kroz 9 godina ova manifestacija postala prepoznatljiva na festivalskoj karti Hrvatske. Uz predstave kako za odrasle, tako i za djecu, gala koncerte, zanimljive izložbe i ugledne književne goste na ovogodišnjoj manifestaciji, bit će izvedena 3 premijerna naslova. Baletna predstava Petar Pan, premijera dječjeg kazališta Baltazar i tenor Koko i završnica Samuela Becketa u izvedbi ansambla Osječkog ljeta kulture i gradskog kazališta Sisak. Prvi puta nakon 1988. godine Galerija likovnih umjetnosti u Osijeku opet je počašćena vrijednom nagradom i priznanjem za svoj rad. Naime, u povodu jučerašnjeg Dana državnosti ovoj instituciji, a na prijedlog Državnog povjerenstva za odlikovanja i priznanja, dodijeljena Povelja Republike Hrvatske. To je priznanje iz ruku predsjednika Republike Stjepana Mesića u ime galerijskog kolektiva primila ravnateljica Branka Balen. Za sutra nam prognostičari najavljuju promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima. I dalje je moguća mjestimice kiša i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Puhaće većinom slab vjetar, jutarnja temperatura zraka kretaće se oko 15, a najviša dnevna oko 24 Celzijeva stupnja.